Rijeka Mira kraje trodnevnog hoda za mir od Rijeke do Ljubljane. Djeca su plesom odaslala poruku mira s Korza prije nego se sve preselilo u gradsku vijećnicu. Jedna inicijativa koja je krenula iz Rijeke još na proljeće 2024. godine, kada smo jedna grupa, međunarodna grupa aktivista odlučila pokrenuti rad na ovu temu. Nismo u početku ni znali što, ali htjeli smo hodati na ovu temu i valorizirati temu mira. Treći je ovo hod za mir, a sve je krenulo u proljeće hodom od Rijeke do Trsta, a zatim od Trsta do Ljubljane. S ciljem da promoviramo dijalog i aktivnosti na temu mira. Rijeka je tako kao domaćin odaslala poruku mira u vremenima gdje ratovi bijesne diljem svijeta. Ovo je tema koja je uvijek aktualna, a danas je na osobit način jer smo u ratovima koji ne staju nego se pojačavaju. Nekako se na to naviknemo i ovakve inicijative su zapravo pokušaj da nas se ponovno probudi. Gradska vijećnica je tako ugostila aktiviste, književnike, mlade, kao i predstavnike institucija s ciljem informiranja i senzibiliziranja javnosti. Možemo promovirati možda i ono najbitnije danas u svijetu, a to je mir. Nekako mi se čini da je Rijeka kroz povijest bila sigurno grad koji u vjetrovi povijesti nisu mazili i puno je tu bilo utjecaja. Mislim da upravo odavdje može krenuti poruka mira. Svjedočimo svemu što se danas dešava u svijetu oko nas i mislim da je upravo mir nešto čemu svi skupa moramo težiti. Tijekom hoda aktivisti razgovaraju i razmjenjuju iskustva. Ono što smo naučili kroz ove hodove, jer priključili su nam se mladi i aktivisti iz različitih zemalja Europe, svi su složni u jednome. Mir je danas tema koja je bitna. Inicijativa je započela kao odgovor na izraelsko-palestinski rat. Jednostavno je to osnovno ljudsko pravo koje ne samo da moramo hodati za one koje danas to ne mogu, već moramo upravo na ovu temu nastaviti raditi. Organizatori smatraju kako se na miru mora raditi u onim prostorima gdje se i sami nalazimo. Bilo to da su stvaranje mira u obiteljima, u institucijama, u zajednicama. Želimo graditi mostove i želimo na ovu temu pokazati sve glasove i sve one koji su na ovu temu puno napravili. Okupili su se tako aktivisti iz Hrvatske, Slovenije, Italije, Nizozemske i Poljske, a književnici su dali svoj obol antiratnom tematikom. Književnici su vrlo važni u toj antiratnoj produkciji u svijetu za motivaciju za mir, znači mir u srcu, mir u svijetu, mir među ljudima, među narodima. Zato je tu naravno i Giacomo Scotti koji je i u onim teškim vremenima između Italije i Rijeke bio jedna poveznica. Cilj je književnošću prenijeti poruku mira svima. Smatram da prvo mir mora proizaći prvo iz srca, jer dok nije srce mirno i čisto, uvijek ima neke svoje nakane, gramzljivost, požuda i svašta nešto i od tud dolazi. Jer bomba se ne napravi sama od sebe, eto dijete neko napravi bombu. Najavili su organizatori kako će 15. studenog u Rijeku dovesti i svjetski hod za mir.